Hrvatske Širokog Brijega i Sarajeva, s nama su šef struke Zoran Mojsa i Dino Čurić od igrača. Manje više, dobro je dijelno sa Vibeća Javor, ovaj susret. Znate da organizirano dolazi 200 navijača Sarajeva, što zahtjeva s obzirom na sve okolnosti, sve poznate u detalje, posebne sigurnosne mjere u organizacijskom smislu. Prije što prepustim riječ Slavi Mladini, znači bit će i obaveza gledatelja, dakle nagradna igra na poluvremenu, slično nešto onome što smo radili u prošlom domaćinstvu protiv Veleža, s tim da će sada biti glavna nagrada nogometna lopta, plus majice Širokog i ulaznice za utakmicu sa Željezničarom. Vidjeli smo jutro, Sarajevo ima svojih problema, mi no nećemo o tome, Kupović neće biti godinu predstavi, oni poznati i kada sredini predstavni trener, no vjerojatno će oni o tome nešto više se prepušta riječ Slaven, nešto više kaže o stanju Momča i očekivanjima, hoće li nedjeljno tekstu Slaven izvoliti. No što vas najviše zanima, to je vjerovatno zdravstveno stanje ljudi, rogometaša, on je u odnosu na ove protekle dvije utakmice, odnosno na Dikvarić, susret u jednom protiv Mladosti, dosta bolji, Boris Panđa se priključio, normalno radi, tako da ćemo biti sigurno konkurenti za vrijedni susret. Dino Čurić je tu s nama, čim je tu s nama, znači da je on praktički 100% spreman za ovu nedjeljnu utakmicu. Od ovih ranije povređenih igrača, Laštro i Mihajlović treniraju normalno s nama, obojica će biti u konkurenciji za susret, hoće li krenuti od početka ili čekati svoju priliku na klubu, to ćemo još vidjeti. Međutim, bitno je da ima malo širi izbor igrača i naravno u odnosu na zadnju utakmicu koja je bila u Bijeljini imamo Pehara i Kožuga koji su odradili te svoje suspenzije do trećeg žutog kartona, tako da s te strane imamo puno više izbor igrača u odnosu na ove protekle dvije utakmice. Imamo dobru atmosferu, na kraju krajeva dobar rezultat, dobro igramo, tako da imamo sve preduvjete da se nadamo dobrom rezultatu da se objektivno igramo protiv izuzetno kvalitetnih protivnika, protiv njihovih pojedinaca, ja bih izvijel te koji igraju u napad, odnosno koji mogu napraviti problema svakoj ekipi, pa tako imamo tu Svelkovski, Stojiće, u prvom redu i Duljević koji je u zadnje vrijeme i Mrsi. Definitivno ćemo sigurno obratiti pažnju na njih, posvetiti im maksimalnu pozornost, ali da imaju u svojih manaka, uglavnom što ima svaka ekipa, i to će ima nas pokušati iskoristiti, odnosno nadam se da smo to dobro uočili i da će to naši igrači najbolji mogući način iskoristiti u nedjelju. Pa nemam šta puno dodati, ima da nas čeka teška utakmica. Pa, našim navijačima na koji bih pozvao da dođu što veće gledaju da nas podrže. Sudnica bi mogla odlučiti utakmicu, ne mora biti koncentrirani svih 90 minuta. Nadam se, zapravo, da respektiramo svakoga, ali se nikoga ne bojimo. Tako da, mislim da možemo spraviti pristup i koncentraciju 90 minuta, možemo dođu pobjede. Dobro. Pitanja? Pa će li biti najvažnije ne izgubiti ili očekujete otvorenu utakmicu, malo veći pritisak na Sarajevu, s obzirom da dostaje 4 boda da su prosuli neke bode, hoće li biti? Pa ne znam kako Sarajevo razmišljaju, ali definitivno mi smo ekipa koja ne igra utakmicu da ne izgubi, ili igra utakmicu da pobjedi, tako će biti ovdje, ali to opet ne znači da ćemo otvorit se i ono što se kaže grlo ne bude krenutno, sigurno da moramo povijest računa, već sam ovdje primavio te pojedince, imaju izuzetno brze igrače, kontru, polu kontru, imaju igraju na posjet kao i mi. Očekujem jednu dosta otvorenu utakmicu čvrstu, vidit ćemo kako će se Sarajevo postaviti, a ono što nemamo svoj cilj, to je da pokušam pobijediti. Ovo ne bi ništa više nadu dovo divno, je praktički sve rekao, svakako respektiram, nikako se ne bojim, igramo na petara, pred domaćim navijačima, i definitivno mi ćemo tražiti pobjedu u prve minute. Treba li još nešto?
Evo, Dino možda, s obzirom da je trener spomenuo ove neke igrače. Defensivci Sarajeva koji su opasni, evo, pogotovo na neki način forsiraju tu igru po bokovima. Tebe sigurno čeka tu jedna obaveza, što očekuješ? Pa čekaju nas, svi dan da se nas čekaju obaveza, jer svi smo obrani, svi smo napad, tako da mislim da se on više treba zamarati o nama nego Mijenka. Imamo Wagnera prema napad, imamo Zakarić, imamo Čorbuku malo, tako da mislim da sigurno on razmišlja o nama. Još netko nešto? Ako može, da slavim. Derbi, ono, pravilno kao ne odlučuju o prvaku, ali s obzirom na aktualnu poziciju na tablici, što bi značila pobjeda protiv Sarajeva? U tom smislu odmicanja možda od konkurenta koji je prema svima proglašen prvi favorit i zbog ulaganja i zbog kvalitete pojedina. Derbi su neki od posljednog bez obzira gdje igrati. Nema neki izrazitih favorita, što se tiče nas, značilo bi nam puno. Samo Sarajevo pobjeglo vratno 7 bodova, međutim, to je tek 9 kola završeno, tako da ja smatram da bez obzira na ishode ove nedeljne utakmice da se ništa u prvenstvu neće riješiti. Osim Sarajeva, tu su još i Zrinjski i Željezničar, koji su sigurno kandidati za najveći plasman u odnosu na nas, tako da naše odigramo čvrsto, agresivno, koncentrirano 90 minuta utakmicu, kako ovo protiv Sarajeva, tako i ostalo. Tri boda iz Obarske, odnosno izbjeljene automatice iz Obarske, su isto takva koji protiv Sarajeva. Prvo smo pobjede Sarajeva obe utakmice, Željezničara obe utakmice, pa na kraju nismo bili prvi. Tako da nikad ne znate kako će se okrenuti prvenstvo, gdje se skupljaju bodovi, gdje se prosipaju, uglavnom želimo da pobjedimo, ali da će to nešto odlučiti pobjedniku nakon 30 kola, mislim da neće. Mario, intervju ili završava? I za tebe pitanje, ovaj logistički dio, kako ide, s obzirom da znamo svi za ove relacije i da najavio je, najavio se čini se mjesto na Jačan Sarajeva, kako je? Najavljen je prvotno dolazak do, zatraženo je 200, do 200 ulaznice, dolazak do 200 navijača, od toga stigao je dopis od 200 do 250 u 4 autobusa. To je posljednje. Danas je klub službeno odgovoran u kontakta s policijom na zahtjeve, znači najavljeno je u zadnjem dopisu 200 do 250 u 4 autobusa, plus još mogućnost dolaska određenog broja s osobnim vozilima i kombijima, također zatražen je i unos određenih transparenata i majica, da sada ne detaliziram jer klub će govoriti tijekom dana na taj dopis, na ta traženja što će biti dopušteno unositi na stadion, a što neće. U svakom slučaju biti će maksimalne mjere osiguranja, s obzirom na poznata događanja iz prethodnih godina i nogometni klub Široki Brijeg učinit će sve organizacijskom smislu, dakako uz pomoć zdravstvene službe i policije da sve protekne najbolje na redu. Još netko nešto? Nitko ništa više. Gospod, pozdravljamo.